Dobar dan, dragi učenici, i sve vas srdačno pozdravljam. Ja se zovem Ivan Grbavac i vi se danas nalazite na satu tehničke kulture. Danas ćemo naučiti na koji način možemo od papira izraditi geometrijsko tijelo. Bavit ćemo se izradom kocke. Dakle, naziv današnje nastavne jedinice je izrada geometrijskog tijela od papira. Ovdje su vam navedeni i odgojno-obrazovni ishodi koje ćemo ostvariti na današnjem nastavnom satu. Pa krenimo redom. Za početak ponovimo što je to geometrijsko tijelo. Geometrijsko tijelo definiramo kao plohama omeđeni dio prostora. Kocka je jedno geometrijsko tijelo koje je omeđeno sa 6 ploha kojima su sve stranice iste. Te plohe su zapravo kvadrati. Ukoliko želimo izraditi kocku od papira, prvo je potrebno nacrtati sve plohe kocke rastvorene u jednu ravninu na listu papira prema određenom rasporedu. Također, dobro je voditi računa o tome da papir koji uzmemo za izradu kocke bude malo deblji, kako bi mogli lakše rukovati sa njim, lakše ga zalijepiti, a u konačnici kako bi dobili i čvršće geometrijsko tijelo. Pojedinim plohama koje nacrtamo, biti će potrebno nacrtati neke nastavke ili krilca koji služe da bi se kocka mogla zalijepiti i spojiti u jednu cjelinu. Kako će izgledati nacrtani crtež tih ploha rastvorenih u jednoj ravnini možete vidjeti na sljedećem prikazu. Dakle, ovdje se nalazi mreža geometrijskog tijela kocke, također vidite i ove nastavke ili krilca na pojedinim plohama koji nam služe da bi lakše mogli zalijepiti tu kocku i u konačnici dobiti gotov proizvod onako kako treba. Nakon što smo izradili i nacrtali mrežu geometrijskog tijela, potrebno ju je izrezati po vanjskim rubovima, saviti po bridovima, saviti također i krilca prema unutra i u konačnici ispravno zalijepiti. Da bi izradili kocku, treba će nam papir, olovka, gumica, dva trokuta, škare i ljepilo za papir. Na samom početku, kao prvi korak, trebate nacrtati jedan vodoravni pravac. Taj pravac treba biti jednako na svim mjestima udaljen od vrha lista. Ja sam odabrao da meni to bude 70 mm i označio sam to kao dvije točke na dva suprotna kraja kroz koje sam onda u konačnici provukao pravac. Kada ste izradili vodoravni pravac, trebate sa dva trokuta nacrtati pravac koji je okomit na ovaj nacrtani. To ćete uraditi tako da pazite da okomiti pravac crtate u lijevom kutu papira, ali da ipak pri tome vodite računa da ostavite dovoljno mjesta od sjecišta pravaca da bi se mogle nacrtati sve potrebne plohe. Idući korak je da odredimo koliku želimo duljinu stranica tih naših ploha. Ja sam odlučio da to bude 50 mm. Iza toga, na vodoravnom, a zatim i na okomitom pravcu, treba nacrtati podjele po 50 mm. Krenemo redom. Prvo crtamo na vodoravnom pravcu, od sjecišta pravaca u lijevo 50 mm označimo jedan put i od sjecišta pravaca u desno označimo 3 puta po 50 mm jer će nam biti potrebno toliko ploha. Također, na okomitom pravcu radimo isti postupak, samo ćemo od sjecišta pravaca prema gore označiti 1 put 50 mm, a od sjecišta pravaca prema dolje označimo 2 puta po 50 mm. Nakon što smo pravilno označili mjesta crtanja, uzimamo i drugi trokut i crtamo okomite pravce kroz označene dijelove. U konačnici dobivamo ovakav crtež. Još je potrebno nacrtati i one nastavke, to jest krilca, koji će nam omogućiti da lakše zalijepimo taj naš crtež, to jest da lakše izradimo kocku. Veličinu krilaca odredite sami, neka budu dovoljno veliki da ih možete zalijepiti. Kako to izgleda, možete vidjeti i u priloženom videu. Obratite pozornost da postupci rada prate one postupke koje smo malo prije naveli. Dakle, prvo je potrebno nacrtati vodoravni pravac, iza toga pomoću dva trokuta crtamo okomiti pravac, nakon toga označimo po 50 mm na vodoravnom pravcu na odgovarajuća mjesta
i po 50 mm na okomitom pravcu, također na odgovarajuća mjesta. Uzimamo dva trokuta i kroz označene dijelove provlačimo pravce. Trebate paziti da tehnički crtež izvodite precizno, uredno i prema nekim pravilima, prema normama tehničkog crtanja. Nakon što ste nacrtali sve plohe, uzet ćete jednakokračni trokut i potrebno je nacrtati nastavke, to jest krilca, koji će nam pomoći da možemo lakše sklopiti ovu mrežu u jednu cjelinu i da dobijemo gotovu kocku. Krilca crtate pod kutem od 45 stupnjeva, a veličinu krilaca možete odrediti sami. Pritom vodite računa da vam ta veličina bude dovoljna da bi mogli zalijepiti sve plohe i spojiti to u jednu cjelinu. Naravno, i prilikom crtanja krilaca trebate paziti na preciznost i na urednost. Ukoliko ste pratili sve upute i radili kako treba, trebate dobiti ovakav gotov crtež. Završni koraci koji nam preostaju, izrezati tu mrežu po vanjskim rubovima, saviti bridove i krilca i zalijepiti to u gotov proizvod. Što se tiče rezanja, postupak rezanja se provodi škarama, trebate biti oprezni, režete po vanjskim rubovima i pazite da se pritom ne ozlijedite. Vodite računa da ne prerežete krilca, jer će vam ona svakako trebati poslije za lijepljenje. Izrezani proizvod izgleda ovako. Još ga treba saviti i zalijepiti, pa pogledajmo kako i to radimo. Savijanje se vrši pomoću trokuta ili preko trokuta da bude preciznije. Savijamo bridove i savijamo krilca, ali prema unutra, jer ćemo na taj način moći zalijepiti sve plohe i spojiti ih u jednu cjelinu. Završni korak je lijepljenje. Lijepljenje provodimo lijepilom za papir. Budite oprezni da se ne zalijepite ni sebe ni površinu na kojoj radite. Budite strpljivi prilikom lijepljenja jer ipak nije lagano rukovati sa papirom. I u konačnici smo dobili gotovu kocku. Nadam se da zadatak nije težak i nadam se da ćete vi također izraditi svoju kocku na isti način kao što smo je ovdje izradili. Evo, što se tiče današnje lekcije, toliko od mene, nadam se da vam je bila zanimljiva i da ste uživali. Pozdrav!